Da bi doista upoznali Božju veličinu, moramo pobijediti sve strahove koje koče naš život, ali i pomoći drugima da pobjede svoj strah. Strah je taj koji ograničava, sputava i zaustavlja. Osim što prekida napredak, on i upozorava. Nije zlo imati straha, već zlo postaje kada ne koristimo taj svoj strah kako bi zaobišli zlo koje dolazi. Na zemlji nema osobe koja nije doživjela strah, pa i sam Krist. Ali Krist nije dozvolio da ga strah pobjedi, već je on pobjedio strah. Kako ga je pobjedio? Božanskim riječima koje su pokazivali put. A taj put je istina koja daje iskonsko razumijevanje i shvaćanje. A ta istina jednako život. Strah poziva, ali na što ili šta? Strah zove na učenje, na korekciju, na mijenjanje puta i pravca.